Tvoje osnovno stanje je bezujetna sreća, ljubav, veselje, radost, ekstatična sreća, mir, šta god hoćeš. Sve što nije to stanje je samo proizvod tvojih kovitlanja uma, tvojih pješčanih oluja i to vam je ko jezerce. Znači prirodno stanje jezerca je bonaca. Ako nije bonaca, znači da ga nešto miče. Ili neko baca kamenčiće pa radi valove, ili se neko kupa i prska, ok. Ili puše. Ali jednom kad ugasiš sve te izvanske senzacije, on se smiri i bude lijepo, bude romantično, bude bonaca. Ista je stvar u umu. Ako nemate sreću, veselje, radost, tek tako, to znači da imate previše misli. Kako ćete staložiti misle? Hvala meditacijom. Da, da. Ok, znači...